O životu i smrti pape u miru Benedikta XVI. U nastavku razgovaram s biskupom Mostarsko-Duvanjskim i upraviteljem Trebinsko-Mrkenskim, monsinjorom Petrom Palićem. Oče biskupe, hvala vam što govorite za naš program. Hvala i vama na dolasku i pozdrav vama i svim gledateljima. Danas je pokopan papa u miru Benedikt XVI. Po čemu ćete ga vi pamtiti? Pa osobno ga nisam susreo nikada. Ali dakako da nema toga studenta teologije koji se nije susreo barem s nekim njegovim dijelom, nekom knjigom ili nekim njegovim člankom, odnosno promišljanjem pape Benedikta XVI. Susreo sam ga prvi put na teologiji, to je temeljna knjiga njegova koja inače ulazi u obveznu teološku literaturu, na studiju, ali rekao bih ne samo na studiju, nego i svatko onaj tko želi produbiti svoju vjeru, tko želi shvatiti bit svoje vjere, temelje svoje vjere, mora pročitati neku knjigu Jozefa Ratzingera, odnosno pape Benedikta XVI. Mi smo se tada, dakako da je to vrijeme neposredno nakon komunizma, kad su se počele malo više prevoditi njegove knjige na hrvatski jezik, tada susreli s njegovom važnom knjigom, važnom teološkom knjigom Uvod u kršćanstvo. Tu su zapravo temelji gdje je teolog Jozef Ratzinger govori i tumači apostolsko vjerovanje. I naravno da kad čovjek počinje razmišljati, odnosno studirati teologiju, kad se počne baviti teološkim temama, da mu je ta knjiga baš uvod u kršćanstvo, uvod u neke predjele, evo konkretno predjele teologije o kojima nije razmišljao. Tako da definitivno će papa Benedikt XVI. Ostati upamćen i kao teolog i kao biskup u svojoj biskupiji, Minhensku biskupiju je vodio kao nadbiskup i naravno kasnije dakako kao prefekt Kongregacije za nauk vjere i kao papa Benedikt. Napisao je na desetke knjiga. Što je želio poručiti svojim djelima? Tu je zbilja jedan spektar tih tema. To su, kao što ste rekli, deseci knjiga, nekoliko stotina članaka o različitim pitanjima. Zanimljivo je kad se sada čita, kad se čitaju komentari o njegovom djelovanju, bilo da se radi o djelovanju kao teologa ili djelovanju kasnije kao pape, on je i kao papa pisao, njegova trilogija Isus iz Nazareta će sigurno ostati jedno, rekao bih, remek djelo. I to je ono što je Benedikta obilježavalo. Nije on imao nekakvi svoj teološki smjer, nego je nastojao ukazati na ono sržno u vjeri, na ono bitno u vjeri. A za njega je uvijek bilo bitno da kršćanstvo nije nekakva misaona konstrukcija, kršćanstvo nije neka ideja, nego kršćanstvo počiva na osobi. A ta osoba je osoba Isusa Krista. I to je zapravo polazište za svakoga tko želi razmišljati o kršćanstvu i tko želi, naravno, prihvatiti ono što se u kršćanstvu nudi. Koliki je njegov značaj za katoličku crkvu bio u teološkom smislu? Pa na temelju svega ovoga što smo rekli, na temelju cjelokupne te literature koja nosi njegovo ime, na temelju svih tih članaka, naravno da je Benedikt XVI, odnosno teolog Jozef Ratzinger, znao ukazivati na ona važna pitanja koje su sržna pitanja u katoličkoj teologiji, u kršćanskoj vjeri. On je postao veoma mladi profesor. Najdulje je djelovao u Tübingenu. Zanimljivo, ta teologija u Tübingenu, odnosno fakultet u Tübingenu, je u vrijeme kad je Jozef Ratzinger kao profesor počeo predavati, to se učilište smatralo liberalnijim. To su godine
revolucije nakon 68. I tu je Ratzinger tada vidio da mora postojati nešto objektivno, da mora postojati nešto što čovjeka, da tako kažem, izvlači iz njega samoga i upućuje ga na ono što daje smisao cjelokupnoj povijesti i što daje smisao cjelokupnom čovjekovom životu, da mora postojati ta objektivna istina. Zato se on kasnije, naravno, poznati njegov citat "Diktatura relativizma", gdje on ukazuje zapravo na ono što mi danas živimo, da smo sve ono što se oko nas događa i sve ono u čemu živimo počeli shvaćati relativno, da ništa nema neku vrijednost u sebi. Papa Ratzinger, odnosno Papa Benedikt, teolog Ratzinger je nastojao ukazivati na te bitne elemente i odnosa vjere i razuma, i osobe Isusa Krista, i važnost liturgije, važnost Euharistije u vjerničkom životu. I naravno, iz svega toga, ono što i njegove tri enciklike koje je napisao kao papa govore, ali to je zapravo srž, to su te glavne teološke kreposti, vjera, ufanje, ljubav, da je to sve ono što zapravo određuje čovjekov život, odnosno život kršćanina. Koliko je papa u miru Benedikt XVI bio blizak hrvatskom narodu? Na temelju svega onoga što sada donekle dolazi i izlazi na temelju svih tih informacija, ali i na temelju onog njegovog pohoda 2011. kada je pohodio Hrvatsku, ali ne samo na temelju toga, nego općenito njegove prisutnosti i povezanosti s Hrvatima, vidljivo je da je znao, da je razumio i da je osobito cijenio, rekao bih, izričaj vjere i tu povezanost hrvatskog naroda ili kršćanstvo u hrvatskom narodu i način na koji hrvatski narod živi to svoje kršćanstvo. Naravno, on se tu na osobiti način referira, jer njegovi susreti zapravo s Hrvatima sežu i u ono vrijeme gdje je on kao minhenski nadbiskup, a znamo da u Njemačkoj ima puno Hrvata, gdje je susreo naše ljude, gdje se družio s našim ljudima. On je naslijedio kardinala Šepera na mjestu prefekta Kongregacije za nauk vjere, a onda iz različitih susreta s različitim biskupima, nadbiskupima, u različitim prigodama posjetio je naš hrvatski zavod, papinski hrvatski zavod Svetog Jeronima u Rimu. Tako da iz tih različitih susreta je ta spoznaja o biti našeg naroda, o povezanosti našeg naroda i kršćanstva, o življenju kršćanstva u našem narodu za njega bila veoma, veoma jasna. Oče biskupe, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Naš gost bio je biskup Mostarsko-duvanjski i upravitelj Trebinsko-mrkenjski, monsignor Petar Palić.